večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik. Evo što smo večeras pripremili. Formiranje vlasti bez SDA sve bliže. Provjerili smo hoće li novi partneri moći postići dogovor oko nekih ključnih pitanja. Republika Hrvatska obilježava 31. godinu od međunarodnog priznanja i 25. godišnjicu mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja. Gost Dnevnika, ministar unutarnjih poslova u vladi Herceg-Bosanske županije, Mario Lovrić. Na klinici za pedijatriju SKB-a Mostar broj djece oboljele od respiratornih virusa značajno je veći nego u istom periodu prošle godine. Dvoje djece bilo na respiratoru. Bili smo na Vlašiću te provjerili kakva je ova zimska turistička sezona. Vrlo izgledno je kako ćemo u skorije vrijeme dobiti novo vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Kako će funkcionirati koalicija na državnoj razini i hoće li se moći postići dogovor oko nekih ključnih političkih pitanja, mogla bi nam pokazati već prva godina mandata. Ipak analitičari smatraju kako je nova koalicija između SNSD-a, HDZ-a, BiH i stranaka šestorke pokazatelj nečega novog na političkoj sceni u Bosni i Hercegovini. Sami pregovori i potpisivanje nove koalicije na razini federacija, potom i na državnoj razini, odaslali su pozitivne signale u BiH javnost u odnosu na razdoblje iza nas, koje je bilo prepuno tenzija, istaknuo je slovenski novinar i politički analitičar Darko Mršić, koji je porijeklom iz BiH. Da se primijetiti da se i u samoj javnosti, u tu prvom redu mislim dijelu javnosti Sarajeva, spuštaju tenzije, što je jako dobro, mislim kad pogledamo mjesece ili godine čak unazad, pa rušenja zastava, simbola, napada i tako dalje na vjerske i nacionalna obilježja, u prvom redu u Federaciji BiH. Mislim da je to jedan jako dobar signal. Profesor Gordan Radić smatra kako će nova koalicija imati snage i kapaciteta ispuniti određene reforme poput izbornog zakona, a za razvoj demokracije u našoj zemlji smatra kako nije loše što bi iz vlasti nakon dugo godina mogla ispasti SDA. Šarolika koalicija, ali ja vjerujem da će oni nastojati udovoljiti minimalnim europskim standardima. Europski put Bosne i Hercegovine zahtjeva i izmjene izbornog zakonodavstva i mislim da će to biti sigurno, ako se ta vlast formira, jedan od onih prioriteta za demokratske države i za demokratske standarde i principe. Uvijek bolje nekih promjena da se događa, pa da nije uvijek neka ista osoba, ista stranka u vlasti. Mršić ističe kako je poželjno da stranke koje će činiti vlast na državnoj razini smanjuju tenzije kroz javni eter, jer bi tako izbijale argumente pojedinim radikalnim dužnosnicima iz SDA i DF-a Željka Komšića. Jer evo vidimo i posljednjim danima kako se uprave te stranke koje se kunu u državu i nekako se predstavljaju kao jedini branioci, kolokvijalno rečeno, njene suverenosti i integriteta. Upravo oni evo koriste pa i diplomatske mreže, pa i sve strukture države, vadeći u javnost nekakve tajne depeše i dokumente, čime derogiraju i potpuno ponižavaju državu i njen sistem. Dodaje kako buduće vladajuće stranke trebaju čvrsto ostati na svojim stajalištima, ali ne potičući neke nepotrebne sukobe. Očekuje kako će se u drugoj fazi formirati vlasti na razini federacije prema ranije potpisanom sporazumu. Mislim da nakon desetljeća vlasti SDA u svim tim strukturama državnog aparata nalaze se ljudi koji bi mogli smetati budućoj koaliciji, pa i s ovakvim nečasnim i protuzakonitim radnjama. Mršić očekuje kako će u skladu s dodjelom kandidatskog statusa u Europskoj uniji u predstojećem razdoblju biti provedene nužne reforme u našoj zemlji, a gdje bi opet svaka strana negdje popustila onoj drugoj u cilju postizanja dogovora. Republika Hrvatska se prisjeća važnijih događaja u svojoj burnoj, novijoj povijesti. 31. je godina od međunarodnog priznanja Republike Hrvatske. 15. siječnja 1992. godine, u jeku Domovinskog rata, kada je gotovo trećina zemlje bila okupirana, Hrvatsku je priznalo svih 12 tadašnjih članica Europske unije i još nekoliko država.
Danas se obilježava i 25. obljetnica mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, kojim su vraćeni okupirani dijelovi Osječko-baranjske i Vukovarsko-srijemske županije, te koja je omogućila obnovu i povratak prognanika i izbjeglica. Pa šteta što se nisu pojavili, mislim, gledajte, ja sam dosta toga naučio, a nije baš istina da učiš cijeli život. U jednom trenutku kad malo ostariš, to više nema smisla. Onda rezimiraš, radiš sinteze. Naučio sam dosta iz ovog primjera borbe za manjinsko pismo u Vukovaru, tu sam imao najmanje podrške od onih koji su mi je trebali davati. To više nije moj posao, šta se dogodilo, dogodilo se, šta ste mi htjeli pitati? Je li to licemjerno? Ne znam je li licemjerno. Mislim da su trebali doći danas, mada znam da nije jednostavno, jer ovo je bio sukob dviju strana. Jedna strana je pobjedila bez krvi i to je najvrednije u cijeloj priči. I nakon svega 25 godina je mir i stvari ipak idu nekako naprijed. Ali tu si, živiš u Hrvatskoj, treba poštivati ovu državu koliko je moguće. Dakle, znam da ne može isti stav biti onakav kakav ja imam, to ne očekujem. Ali ovo je domovina, mislim, ovo je matična zemlja, ovdje se živi, ovo je Europska unija. I nemojmo pričati da je Oluja bilo etničko čišćenje, jer nije. Bila je alternativa, dakle, ono, bio je prijedlog dogovora koji bi Hrvatsku koštao skupo i na koji je Hrvatska bila pristala. To je plan Z4. I to je netko luđački i bahato u Beogradu odbio. Cijena je ova. Mnogi u tom trenutku kad se događao nisu ga baš najbolje mogli razumjeti sa političkog stajališta. Međutim, danas kada vidimo koliko je ljudskih života sačuvano u tom procesu, koliko je ubrzano stvari po prilikom obnove i normalizacije svih odnosa i u gradu Vukovar, ali isto tako i u okolnim općinama, vidimo da je to sasvim bio politički opravdan potez. Zakonom o materijalnoj potpori obiteljima s djecom u Federaciji BiH, čija je primjena počela u listopadu prošle godine, između ostalog je utvrđeno i pravo na dječji dodatak koji iznosi 103 marke mjesečno po djetetu. Korisnici još uvijek mogu podnositi zahtjeve u centrima za socijalni rad po mjestu prebivališta, a naša ekipa je provjerila kakva je situacija po tom pitanju u Županiji Posavskoj. Zahtjevi za ostvarivanje prava na federalni dječji dodatak počeli su se zaprimati od 10. listopada 2022. godine, te je broj podnositelja bio veći od očekivanog, navode u Centru za socijalni rad Orašje. Zbog truda djelatnika i pojašnjenja, znači strankama, omogućeno je da skoro svi podneseni zahtjevi budu pozitivno riješeni, jer im je detaljno, znači, pojašnjeno sve u vezi podnošenja zahtjeva. U listopadu je pozitivno riješeno 178 zahtjeva, u studenom je 72 zahtjeva, te u prosincu 30, što ukupno iznosi 280 pozitivnih rješenja. Do sada je doneseno 6 negativnih rješenja zbog prekoračenja primanja po članu kućanstva. Još uvijek se podnose zahtjevi, ali je to mali broj podnositelja, te je omogućen neometan rad centra u drugim poslovima. Što se tiče isplate, još uvijek isplata nije krenula, ali evo, očekuje se, znači, u ovom mjesecu i sve će, znači, neće niko biti zakinut, sve će biti isplaćeno retroaktivno. Kako bi se ovo pravo ostvarilo, mjesečni prihodi po članu obitelji ne mogu iznositi više od 40% najniže plaće u federaciji, što je trenutačno 217 maraka. Dodatak iznosi 103 marke po djetetu, odnosno 19% najniže plaće u federaciji, a pravo na njega imaju djeca do 18. godine života. Pravo traje najduže 12 mjeseci. Roditelji su dužni ponovno podnijeti zahtjev u mjesecu prije prestanka prava kako bi im se donijelo novo rješenje. Ukoliko se zahtjev ne podnese, znači, u roku i ne dostave dokazi o ispunjavanju uvjeta za nastavak ostvarivanja prava, pravo na dječji dodatak prestaje. Pravo na dječji dodatak se priznaje od dana podnošenja zahtjeva. Ovo je malo drugačije pravo od županijskog dječjeg doplatka. Ovdje pravo ostvaruje dijete, a ne roditelj. Ukoliko korisnici ostvare pravo po federalnom, neće moći primati županijski doplatak za djecu, koji u Županiji Posavskoj iznosi 50 maraka mjesečno. Županijski dječji doplatak prestaje ostvarivanjem federalnog dječjeg dodatka, te se o tom donosi rješenje.
te je ovim pravom, znači, broj korisnika županijskog dječjeg doplatka smanjen za oko 20%. Trenutno imamo 808 korisnika, znači, koji ostvaruju županijski dječji doplatak. Zanimljivo je da je Centru za socijalni rad u Domaljevcu do sada upućen samo jedan zahtjev za federalni dječji doplatak, dok je u Odžaku zaprimljeno 58 zahtjeva. Procedura podnošenja zahtjeva još uvijek je u tijeku. Posljednja 2 do 3 mjeseca na klinici za pedijatriju Sveučilišne kliničke bolnice Mostar broj djece oboljele od respiratornih virusa značajno je veći nego u istom razdoblju prošle godine. Dvoje djece je bilo na respiratoru, a kakva je trenutačna situacija provjerila je naša kolegica Ana Lukač. RSV ili respiratorni sincitijski virus posebno je nezgodan za dojenačku i djecu rane predškolske dobi. Klinička slika prezentira se upalama pluća, donjih dišnih puteva, bronhitisom i bronhiolitisom. Rizične skupine su također i kronični plućni bolesnici i srčani bolesnici u pedijatrijskoj dobi. Dakako i starija djeca mogu oboljeti od RSV virusa, ali je klinička slika u tom slučaju dosta blažeg tijeka. Blaži oblik bolesti uglavnom prolazi za 3 do 5 dana. Da djeca ostane 4-5 dana kod kuće, da pije dovoljno tečnosti, da uzima dovoljno svježega voća. Međutim, u slučaju povećane temperature može se, znači, dati antipiretik kao što je brufen ili paracetam. RSV infekcija obično počinje sekretom iz nosa uz kašalj i temperaturu. Upozoravajući znakovi da se razvija ozbiljnija klinička slika su ubrzano i otežano disanje kod male djece, produktivan kašalj, plavljenje pri hranjenju i odbijanje hrane. Mi smo u ovoj sezoni imali dvoje djece koja su RSV pozitivna i koja su liječena strojnom ventilacijom u jedinici naše intenzivne njege. Liječnici pozivaju da se izbjegavaju zatvoreni prostori i kolektivi ako je to moguće, provjetravanje prostorija, često pranje ruku i igračaka. Sezona RSV virusa obično traje od listopada do ožujka. Ministarstvo unutarnjih poslova Herceg-Bosanske županije u prošloj godini donijelo je zakon o plaćama i naknadama policijskih službenika. Time je uređena ova oblast, a također u radni odnos primljen je velik broj policajaca, a sve u cilju sigurnosti građana u prostorno najvećoj županiji na području federacije. O ovim, ali i drugim aktualnostima s ministrom unutarnjih poslova Herceg-Bosanske županije razgovarala je kolegica Martina Baković. O aktualnostima u Ministarstvu unutarnjih poslova Herceg-Bosanske županije razgovaramo s ministrom gospodinom Marijom Lovrićem. Gospodine Lovriću, hvala vam lijepo što govorite za naš dnevnik. Hvala lijepo na pozivu i veliki pozdrav vašim gledateljima. Dakle, jedna od aktualnosti je svakako sigurnosna situacija. Na kraju godine sumirate rezultate. Evo, možete li ocijeniti sigurnosnu situaciju u Herceg-Bosanskoj županiji? Premda još izvješća o stanju sigurnosti za 2022. godinu nisu završena, međutim, prema nekim preliminarnim podacima koje ja osobno imam, možemo reći da je došlo do smanjenja broja kaznenih djela u odnosu na prošlu godinu u postotku nekih 4-4,5%. Došlo je do smanjenja broja prometnih nezgoda za 8% i smanjenja prekršaja protiv javnog reda i mira za nekih 18%. No, međutim, kako sagledamo u širem kontekstu, a posebno vezano za sigurnost prometa na cestama, nažalost, zabilježeno je povećanje smrtno stradalih za jednu osobu u odnosu na 2021. godinu. Jeste li zadovoljni sigurnosnim sistemom? Pa evo, gledajući ove statističke podatke, možemo biti zadovoljni i reći da je stanje sigurnosti zadovoljavajuće na neki način. U tijeku je prijem 50 novih policijskih službenika. Također, ovo ministarstvo u prošloj godini dobilo je 50 novih policijskih službenika. Jedan od razloga je svakako i odlazak velikog broja policajaca u mirovinu. Je li tako? Točno tako. Znači, tijekom 2021. prošle 22. evo i 23. godine, zbog odlaska u mirovinu nekih 120 djelatnika, mi smo radi održavanja povoljnog stanja sigurnosti morali ići u tu smjeru. Kao što si rekla, znači trenutno je na obuci u Sarajevu 49 djelatnika,
Od toga je 5 mlađih inspektora i 44 kandidata za početni čin policajca. Ono što možemo reći je da je sad u tijeku praktična obuka kandidata za čin mlađeg inspektora. Njihova se obuka završava negdje krajem 3. mjeseca i oni stupaju u radni odnos u Ministarstvu unutarnjih poslova u svojstvu pripravnika, odnosno počinju raditi svoj probni rad u trajanju 12 mjeseci, međutim, kroz taj probni rad imaju sva prava i obveze kao i ostali policijski službenici. Kandidati koji su na obuci za čin policajca završavaju svoju obuku negdje krajem mjeseca svibnja i počinju raditi početkom lipnja. U prošloj godini usvojen je zakon o plaćama i naknadama policijskih službenika. Ta oblast, rekla bih, uređena je sada s federacijom, usklađena je s federacijom i policajci su dobili veće plaće. U svakom slučaju, znači, bilo je puno pokušaja donošenja ovog zakona o plaćama i naknadama policijskih službenika. Još negdje u prvom mandatu 2013-14. godine, no međutim, evo, nije bilo nikakvih slaganje unutar vlade, međutim, evo sad smo donijeli zakon o plaćama i naknadama policijskih službenika u našoj županiji, uskladili ga sa odredbama, odnosno sa načelima koje propisuje federalni zakon i mogu reći da su, evo, prema nekakvim informacijama koje imam, policijski službenici jako zadovoljni sa svojim primanjima i možemo reći da smo u nekakvom rangu prve 4 županije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ono što predstoji u nekakvom narednom periodu jeste izmjene ovog zakona na način da ćemo pokušati riješiti određenu problematiku oko utvrđivanja osnovice za obračun. Ona je sad predviđena da se utvrđiva prije donošenja proračuna, odnosno odluke o privremenom financiranju, ali evo, gledajući sva ova pomjeranja, kretanje inflacije, znači idemo u smjeru da se osnovica za obračun plaće može utvrđivati više puta tijekom godine. Također, s obzirom da je donesen zakon o plaćama i naknadama korisnika proračuna i da određenu tematiku tretiraju različito, nastojat ćemo isto harmonizirati kroz izmjene ova dva zakona koja su već na snazi. Evo, gospodine Ložiću, za kraj neki planovi za ovu godinu ministarstva? Krajem 2022. godine usvojili smo strateški plan UPA za naredne 3 godine. On predviđa nekih 5-6 poglavlja koje ćemo nastojati ispuniti kroz ovo razdoblje. A ono što nam predstoji jesu donošenje određenih propisa, odnosno izmjene i dopune propisa. A također mogu naglasiti da je u tijeku izrada i strategije sigurnosti prometa na cestama u našoj županiji za naredno razdoblje od 5 godina. Tome ćemo posvijetiti puno pozornosti s obzirom na problematiku koju imamo. Hvala vam lijepo na ovom razgovoru. Hvala i vama. Toliko od nas iz Livna. I Bosna i Hercegovina dijeli sudbinu ostalih europskih planina koje su prosinac i sredinu siječnja dočekale bez snijega, a samim tim i gostiju koji uživaju u zimskim radostima. Županija Središnja Bosna ima najviše skijališta u Bosni i Hercegovini, a zimska turistička sezona službeno je otvorena jedino na Vlašiću. Tamo je u tjednu iza nas palo i najviše snijega, što je na tu planinu privuklo velik broj gostiju. Može li se spasti zimska turistička sezona? Pitali smo poduzetnike, ali i ljude iz turističke zajednice. Prvi ovogodišnji snijeg zabijelio je vrhove BH planina. U najvećoj količini izgleda da je pao na Vlašiću, što je naročito obradovalo ljubitelje zimskih sportova. Lijepo. Jel inače dolazite na Vlašiću? Pa dolazim zadnje 3 godine, mislim. Ove godine malo snijeg zakasnio? Pa ove godine na vrijeme došao tamo kad smo mi trebali doći. Jeste li zadovoljni? Jesmo, ove godine smo zadovoljni. I prošle je bilo lijepo. Imam 11 godina i bili smo ovdje i prošle godine i meni je stvarno odlično ovdje. Ti, Tamara, dolaziš otkud? Iz Hrvatske. Super, odakle? Iz Slavonskog Broda. Znaš li skijati? Da. Raduješ se snijegu? Da, volim jako zimu. I kako vam je ovdje? Lijepo. Pa, lijepo. A što radite? Skijate, sankate? Skijamo se i tu i tu. Šetamo. Iz Zenice dolazimo svake godine jer ja mislim da je Vlašić najljepša planina u blizini Zenice. Prvi put sam ovdje. Jako mi se sviđa i vjerujem da će opet doći. Snijeg ove godine u odnosu na prošlu zimsku sezonu kasni mjesec dana. Pozorno se prati vremenska prognoza, a najavljuju se niže temperature i snijeg.
No može li to spasiti zimsku turističku sezonu? Špica sezone je prošla. Ovo je sad samo radimo, ako bude sve u redu, ovaj naredni mjesec, mjesec i pol, mi ćemo možda pokriti troškove. Vjerujte, to je tako. Evo, ja sam predsjednik udruženja skijaških centara sa našeg kantona i znam da svi kubure i imaju probleme. Čak imamo neka skijališta koji nemaju asfaltiran put do skijališta. Tako da morate sva da vrlo u teškim okolnostima radi. Pored domaćih, česti gosti Vlašića su i skijaši iz regije, osobito iz Hrvatske, Dalmacije i Slavonije. U većem broju očekuju se i za vrijeme drugog dijela školskog zimskog raspusta. Ove godine, znači, dječji raspusti i školski raspusti su organizirani dvokratno, tako da, evo, nadamo se u drugom dijelu da ćemo popraviti znatno i probati sanirati te jedne štete koje su zaista velike bile u dosadašnjem periodu. Čim padnu veće količine snijega, u funkciji će biti i ostali ski centri u Županiji Središnja Bosna, od Vranice do Jajca, kaže Matošević. Mi se nadamo, samo još kažem opet, da će s dovoljnim količinama snijega i ostali naši skijaški centri proraditi, tako da ćemo malo rasteretiti Vlašić po pitanju te potražnje sa nekim drugim skijaškim centrima. Na Vlašiću je 12 km ski staza u funkciji. Na čekanju građevinske dozvole su još dvije instalacije. Njihovim stavljanjem u funkciju broj ski staza bi se povećao na 28 km. Kako su nam kazali, u odnosu na raniju sezonu tek jednu marku poskupila je dnevna ski karta i ona iznosi 30 maraka, dok su poludnevna i noćna ostale nepromijenjene iznose 20 maraka. Važnost čitanja knjižnica je nesporna. Knjižnica je mjesto cjeloživotnog učenja. O tome koliko građani usvajaju naviku, počevši od onih najmlađih pa do najstarijih, te što im nudi Narodna knjižnica HNŽ-a Mostar, donosimo u idućem prilogu. Razvijati čitateljstvo još od malih nogu pokazatelj je kvalitetne izobrazbe društva. 5000 djece kao čitatelji su učlanjeni u dječju knjižnicu HNŽ-a u Mostaru. Od toga njih 4000 je aktivnih. Brojni su projekti koje knjižnica provodi kako bi se i zadržala svojim korisnicima. Kao što su Mostar čita, tjedan Andersena, tjedan Harry Pottera, različite akcije kao što su besplatno članstvo za prve razrede, zatim naša ljetna akcija knjige na sunce u kojima svi naši korisnici mogu posuditi do 5 knjiga na jedan duži period. Naši mali ljubitelji knjige imali su prigodu prenoćiti u knjižnici i tako doživjeti jedan novu bajku, novu knjižnicu. Prije 2 mjeseca Narodna knjižnica HNŽ-a organizirala je drugi po redu festival dječje knjige Stablo nasred svijeta s više od 20 programskih aktivnosti. Više tisuća sudjelovalo je u ovom festivalu, a festival je organiziran na više lokacija. To su bile Hrvatsko narodno kazalište, zatim Lutkarsko kazalište Mostar, Američki kutak, različite. To je bio program za djecu najmlađe školske dobe, za školskog uzrasta, koje smo pripremili pričaonice, maštovnice, kreativne, zabavne radionice. Najčitaniji naslovi na dječjem odjelu knjižnice su upravo naslovi domaćih hrvatskih autora. Kao što su Sanja Pilić, Sanja Polak, zatim Hrvoje Kovačević, Miro Gavran, te književni serijal Gregovi dnevnici, zbirka Pet prijatelja, Kapetan Gačeša i sl. Knjižnica za odrasle broji 2000 korisnika, a njih 1500 su redoviti čitatelji. Odrasli čitatelji posuđuju uglavnom knjige iz domene beletristike i popularne psihologije. Odrasli čitatelji u koje se ubrajaju već kategorije srednjoškolske dobi, potom studenti, ljudi različitih zanimanja, stručne spreme i interesa, naravno i umirovljenici, čitaju iako ne u zadovoljavajućem obimu s obzirom na veličinu grada i na broj učenika i studenata. Kako kažu iz Narodne knjižnice HNŽ-a, izazov današnje knjižnice jeste postati dnevnim boravkom grada, stoga se trude takvom i učiniti. Ovaj prostor u kojem se sada nalazimo je dječji odjel i on prije 8 godina nije izgledao ovako, ali smo uspjeli sredstvima donacije evo osuvremeniti i napraviti jedan moderan dječji odjel gdje svi rado dolaze. Kasnije smo tražili još donacija, znači za infrastrukturna uređenja, jer ne možete imati dobru knjižnicu ako nemate suvremen prostor koji je danas normalan za imati. Tako da je naša vizija već nekoliko godina nabaviti bibliobus koji je ova matična knjižnica imala prije rata i
osigurati s tim bibliobusom dostupnost knjige svim našim učenicima, djeci, a i građanima ruralnih sredina. Nekadašnji ulaz u knjižnicu bit će u funkciji polovinom ove godine. Otvorit ćemo ulaz u Narodnu knjižnicu koji se koristio prije 20-30 godina i time ćemo olakšati našim čitateljima, a posebno invalidnim osobama, ulazak na odjel za odrasle. Ta sredstva smo dobili iz donacije. Ove godine planirana je i trodnevna edukacija za knjižničare Hanžea. Sve aktivnosti koje knjižnica provodi imaju za cilj stvoriti kod djece naviku dolaska u knjižnicu i poticati čitanje kao i stvaranje nove čitateljske publike. I bilo je to sve za večeras. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak nedjeljne večeri.